puno optimizma košarkašice Broda na Savi očekuju nastavak sezone u Premier Ligi iz razloga što će biti puno jače za dvije nove Amerikanke koje stječu pravo nastupa. Prije toga djevojke trenera Dražena Rimačuka moraju odraditi odgođenu utakmicu iz posljednje kola prvog dijela prvenstva na gostovanju u Šibeniku kod ekipe koja također ima jednu pobjedu. Stoga je taj susret na Baldekinu vrlo važan jer bodovi znače dvostruko za obje ekipe, međutim Brođanke će u tom susretu biti bez obje Amerikanke koje nemaju pravo nastupa. Razlog je što su one registrirane za drugi dio sezone, dok je utakmica protiv Šibenčanki iz prvog dijela. Za djevojke trenera Rimarčuka je najvažnije da imaju jednu pobjedu i to s 57-53 protiv FSV-a iz Rijeke, koja im daje realne izglede da u nastavku sezone mogu izboriti ostanak u Premier Ligi s najboljim ženskim košarkaškim klubovima u Hrvatskoj. Najava je velika za Šibenik. Nominalno mislim da smo u ovim rosterima, mi Šibenik, najmanje kvalitetni ili najuži. To je ekipa s kojom apsolutno možemo igrati. Uvijek je u gostima jedan poseban zahtjev igrati za djecu godišta 2, 4, 5 i to nije lako. I cilj nas, trenera i grada, da naša djeca napreduju. A ove dvije Amerikanke koje trenutno imamo su apsolutno karakterno sve ono što smo htjeli od početka. U sastavu Broda na Savi nekoliko je mladih igračica koje nemaju velikog iskustva igranja utakmica u Premier Ligi, ali zato su u ekipi dvije malo starije od njih, a to su Marina Čurković i Antonija Božić koje puno znače. Pogotovo Čurković jer igra na poziciji centra koja je kronični problem, dok se Božić vratila s američkog sveučilišta na kojem je igrala košarku. Uz njih dvije puno lakše Niki Kurdi, Magdaleni Kavki, Loreni Fonović i Klari Rimačuk, koja je prema učinku najbolja igračica Broda na Savi koja je rođena 2004. godine. Je, naravno, Antonija sa puno više iskustva od nas nam puno pomogne, kao i Marina. Nemamo rotaciju, ali mislim da zato što puno treniramo i trudimo se da nam nije toliko ni teško. Kada ove Amerikanke u sljedećem dijelu sezone počne igrati, mislim da ćemo imati puno više šanse i pobijediti druge timove. Ali ovo sad je bilo malo teže zato što nismo uvijek bili svi na treninzima, ali mislim da opet smo sve dali od sebe. S košarkašicama Broda na Savi već gotovo mjesec dana treniraju Shanice Johnson i Ashanti Thomas, koje će igrati u drugom dijelu sezone i s kojima će ekipa biti za gotovo 50% jača. Johnson je iskusna i ima 28 godina, dok je Thomas mlađa i visoka, što će puno značiti ekipi. Od neugodne ozljede oporavila se Ana Ilakovac, koju će trener Dražen Rimačuk imati u nastavku prvenstva, tako da su u klubu vrlo optimistični, pogotovo što im na vijuš dolaze Pula, Split i Šibenik, ekipe koje mogu dobiti. Lako je moguće da se i na gostovanjima u Osijeku i Rijeci nešto napravi, što bi moglo biti ključno za izbjegavanjem posljednje dvije pozicije. Nakon ovoga što sam vidio kod ove dvije djevojke koje nisu nastupile, i nakon kvalitete treninga koji je u zadnja tri tjedna, koji nam je i dao kvalitetu igre da možemo parirati jednoj Raguze tri četvrtine ili dobiti jedan fejs, sve u rosteru. Kad uzmete njihova godišta, širinu i nas, onda tek dođete do spoznaje kog smo mi pobijedili i koliko su ova djeca u stvari dobra. Da, mislim da uz ove dvije Amerikanke u sljedećem dijelu sezone možemo dobiti Split, Šibenik i još neke ekipe kao i Osijek. I ostati čak u Premier Ligi. Pa stvarno se trudim, puno treniram i želim što bolje postići i što više truda uložiti u košarku. To je ono što želim u životu raditi. Da, dugo sam u košarci, ali naravno i tu je moj tata koji mi daje veliku podršku kao trener, tako da stvarno, evo, dajem sve od sebe. Tako je pred košarkašicama Broda na Savi ovaj vikend ostala odgođena utakmica iz posljednje kola u kojoj će gostovati kod Šibenika, dok će nakon toga 15. siječnja u prvom kolu nastavka prvenstva na Vijušu ugostiti vodeći Medveščak iz Zagreba.